Što to znači Europska pomorska sigurnost i agencija koja ju vodi? EMSA je osnovana prije 21 godinu kako bi podigla razinu sigurnosti plovidbe u europskim vodama i na brodovima koji bi u zastavi država članica Europske unije. Kako to radimo? Tako da s jedne strane pomažemo nadležnim tijelima država članica Europske unije, bilo kroz sustave nadzora plovidbe, kao što je ovaj koji vidite iza mene, gdje smo uspjeli razviti u ovih 20 godina najkompletniju pomorsku sliku u civilnom sektoru u Europi. Imamo vrlo jasnu sliku o kretanju brodova, jednako tako možemo identificirati rizična ponašanja na moru, možemo identificirati povijesno kretanje brodova i to su sve vrlo vrijedne i važne informacije za one koji djeluju u pomorskoj domeni u Europskoj uniji. Evo možda riječ dvije o nekim rezultatima ovih 20 godina i drugo pitanje što to znači za Jadran, za Hrvatsku, koliko je to primjenjivo ili koliko se u kojim nekim slučajevima primjenjivalo kod nas? Pa ono što možemo sa zadovoljstvom reći jeste da je stanje sigurnosti općenito gledano u Europskoj uniji pomorske sigurnosti puno bolje nego što je to bilo prije 20 godina kada je EMSA osnovana, a sjećate se, osnovana je kada su se dogodile dvije velike pomorske nesreće, ona Erike i Prestiža. Kada kažem da je stanje bolje, onda to naravno podupiremo brojkama koje govore o znatno manjem broju podstandardiziranih brodova u europskim lukama, o manjem broju utvrđenih nedostataka prilikom inspekcijskih pregleda, u razmjerno stabilnom broju pomorskih nesreća, što još uvijek nije dovoljno dobro, ali sa puno manjim brojem totalnih gubitaka brodova i naravno manjim brojem ljudskih žrtava. Svaki ljudski život je puno previše, međutim ta brojka je prošle godine dosegla nekako povijesno najnižu razinu otkad uspoređujemo brojke žrtava. Kod nas se često spominje Jadrolinija kao nekakav loš primjer zbog starosti brodova, nažalost, evo i tragedija koja se nedavno dogodila, ali ovdje smo doznali u Lisabonu da je prosječna starost europske flote putničkih brodova vrlo, vrlo visoka. Znači, nije samo u Hrvatskoj stanje loše, ajmo tako to reći. EMSA upravo provodi u ime Europske komisije nadzor primjene zakonodavstva Europske unije u odnosu na putničke brodove i posjetili smo gotovo sve europske države i možemo reći da je starost putničke flote u Europskoj uniji zabrinjavajuće visoka i da taj trend se ne smanjuje. Koliki je prosjek starosti brodova putničkih? 29 godina je putničkih brodova, a 32 godine trajekata. U Europskoj uniji. To je vrlo visoka starost. Ja sam i malo prije rekla, nije stvar samo u starosti, jer se i stariji brodovi mogu solidno održavati. Stvar je u primjeni standarda. Na starije brodove se primjenjuju stariji standardi, koji naravno su daleko nadmašeni standardima koji se primjenjuju danas na nove brodove i u pogledu nove opreme i u pogledu tehnologije koja se na brodovima koristi, ali i pitanje stabiliteta i drugih organizacija. I za kraj, koliko Hrvatska koristi vaše usluge i ima li tu prostora za napredak? Pa Hrvatska je aktivna članica Europske unije, dakle koristi usluge EMSA. Puno smo razgovarali i oko korištenja naših satelitskih usluga, naših dronova. Naravno da uvijek možemo i više, to je sad pitanje i kapaciteta za apsorpciju, kako se to voli službeno reći. Dakle, mi zaista pružamo široki spektar različitih usluga kojima je osnovni cilj da jačaju kapacitet država članica. Znači, države članice to prilagode onome što je njima potrebno, pa ja vjerujem da i naši kolege u Hrvatskoj koriste ono od cijelog portfelja što im je najpotrebnije. Ja uvijek pozivam da se koristi i mnogo više. Vi imate podatke, je li Jadran među sigurnijim ili manje sigurnijim morima Europske unije?
Pa on je negdje u gornjem prosjeku kada govorimo o što broju nesreća, što broju zaustavljenih brodova u odnosu na ukupan promet. Ono čime se mi u EMSI ne bavimo, a što je značajan faktor sigurnosti na Jadranu, su rekreacijska plovila koja dodatno naravno opterećuju sigurnosnu sliku, osobito u ljetnim mjesecima. To kolege u Hrvatskoj jako dobro znaju. To nije nešto čime se EMSA bavi, jer to države nisu prepustile EMSI, ali to je sigurno jedan dodatni faktor. Valja reći, primjerice kada ste pitali za usluge koje koristi EMSA, Hrvatska od EMSA, jest jedan projekt. Hrvatska je pokrenula unapređenje i modernizaciju sustava izvješćivanja svih brodova koji uplovljavaju u Jadran, zajedno sa drugim jadranskim državama, i tu je EMSA na neki način pozvana da podrži u tehničkom smislu donošenje novog ADR-a. Hvala lijepo.